Želite li osjetiti beskonačnu zabavu, uzbuđenje i pravu atmosferu automat kluba u stilu Las Vegasa? Ribeye Stars Zagreb je najveći automat klub u Hrvatskoj koji svojom veličinom, ekskluzivnim uređenjem, profesionalnim i ljubaznim osobljem pruža ugodan boravak i najzahtjevnijim igračima. Automat klub nudi preko 170 igračih mjesta na automatima i ruletima najpoznatijih svjetskih proizvođača. Naše osoblje će vas rado poslužiti besplatnim pićem i hranom. Igračima kojima nije dovoljno igranje na automatima i ruletima, nudimo sudjelovanje u različitim nagradnim igrama i turnirima, uz mogućnost osvajanja vrijednih nagrada poput promo vouchera, mobitela ili ekskluzivnih automobila. Ribeye Stars Zagreb za vas uvijek priprema različite evente sa zabavnim programom, kao što su poznati bendovi, pjevači, plesačice ili mađioničari. Uvjerite se sami i posjetite nas u automat klubu Ribeye Stars Zagreb ili na www.ribeyestars.hr. Ribeye Stars Zagreb. Otkrij igrača u sebi.